Dobar večer i dobrodošli u RTL Danas. Idemo odmah po priče dana. Najunosniji posao u prosincu, Djed Mraz iz Osijeka zaradio 20.000 kuna. Najbolji po izboru novinara, rukometašice, vaterpolisti Perković i Črnogorac. U prosincu mnogi uskaču u crveno-bijela odijela, na svoje lice stavljaju duge brade koje mogu biti raskošne, ali često i neuvjerljive. Poznati ho, ho, ho baš ne leži svima, jer iako je sad prilika za zaradu, dobar Djed Mraz ne može biti svatko. Kako je to uspjelo đakovačkom mađioničaru, pogledajte u priči Marine Bešić-Đukarić. 11 mjeseci u godini zarađuje kao zabavljač i mađioničar, no u prosincu on je profesionalni Djed Mraz. Jozo Ciganović iz Đakova ima registrirani obrt i knjigu žalbe, no djeca dosad nisu imala primjedbi. Roditelji donesu poklone, a ja pitam dijete, jesi baš to zaželio? Kaže, joj to djedice, pa kako znaš da sam baš to zaželio? Klijenti su mu uglavnom trgovački centri i tvrtke. Putuje po cijeloj zemlji, a posao je, priznaje, unosan. U 12. mjesecu ove godine pa prosječno tako je bilo, znači oko 20.000 kuna plus PDV. Voli? Evo i tebi jedan. Cijenu drži zbog svojih nastupa koji uključuju mađioničarske trikove i efekte. 1.000 kuna, odnosno jedan kao VIP aranžman gdje se koriste moderne svjetlosni efekti, dim, razglasi i ostala tehnička pomagala. U pratnji djedice dođe anđel sa pravim pernatnim krilima i slično, onda je 2.000 kuna. Problem upravi crno tržište, jer u ovo doba godine mnogi žele zaraditi u odijelu omiljenog djede, no ovaj djedica često radi i kao humanitarac. Imam jako puno dobrotvornih nastupa, dakle, bio sam Djed Mraz u zatvoru, nastupao sam za djecu za specijalne potrebe Neven, sinoć u Brešću. I dok se u svijetu odraslih sve vrti oko novca, djeca se još raduju jednostavnim stvarima. Kad im pravim balone i pitam, hoćeš balon ili 100 eura? 99% će reći, hoću ovaj balon. I onda će tu pozaditi roditelji i viće 100 eura, reci 100 eura! Ipak, red je da Djed Mraz bude barem legalan, a kad taj posao radi mađioničar, božićna čarolija je zajamčena. No, hoće li čarolija...